vijeće Sarajeva usvojilo je odluku o plaćama i naknadama. Donesena je bez velike rasprave, a predviđa da će gradonačelniku, predsjedavajućem vijeća i njihovim zamjenicima i savjetnicima te pravobraniocu plate biti uvećane. Sindikat organa grada Sarajeva je nezadovoljan jer će tvrde njihove plate biti smanjene. Nova odluka nove plate u gradskoj upravi i vijeću Sarajeva. Gradonačelnik kaže da se radi o usklađivanju s federalnim propisima, što su već uradili kanton Sarajevo i sve općine. Njegova plata, dodaje, naslijeđena od prethodnika, bila je oko 2400 maraka. Što se nove tiče, još nije napravio računicu, ali tvrdi da je u gradskoj upravi bilo onih koji su imali veću platu od njegove. Ja ne znam, sad to stvarno treba izračunati. Evo, ja sam rekao kolika je bila. Ne znam koliko to može biti povećanje. Iako su amandmanskom reakcijom koeficijenti umanjeni za 1, ako se računa osnovica koju je Komšić ponudio sindikatu 315 maraka, jasno je da će gradonačelniku plata biti veća najmanje za 430 maraka. Komšić tvrdi da plate ni uposlenicima neće biti umanjene. Hoće ukupna primanja jer su neki dodaci smanjeni. Sindikat smatra da je sve u suprotnosti sa zakonom o platama i općim kolektivnim ugovorom. Članstvo je s nevjericom u holu ispred sale dočekalo ovakav ishod glasanja. Vi ste sami uvidjeli da je odluka donesena na brzinu, bez javne rasprave, bez učešća sindikata, bez spominjanja uopšte da nije sporazum potpisan između poslodavca i sindikata, a sve je to predviđeno zakonom o platama. Novom odlukom povećani su i vijećnički paušali. Umjesto dosadašnjih 400, mjesečno će iznositi 630 maraka. Naravno, evo, glasali smo jer je to i obaveza usklađivanja naše odluke sa federalnim propisom. SDA već u kontinuitetu 3 godine bori se da se ova odluka naša uskladi sa zakonom, odnosno sa federalnom odlukom, i mi smo taj kontinuitet održali. Klub SDP je podržao prijedlog odluke, dakle, zakonska je obaveza da se uskladi ova odluka sa zakonom o platama u federaciji. Naša stranka jedina je glasala protiv. Zato što dolazi do enormnih povećanja u primanjima funkcionera, za što mi smatramo da je nemoralno i potpuno bespotrebno u ovakvoj situaciji. Nova odluka o platama i naknadama stupa na snagu sutra. Primjenjivaće se od 1. januara. Januarsku platu uposlenicima, nakon što je zabranio isplatu, gradonačelnik najavljuje za 2 dana. Sindikat to smatra neozbiljnim jer uposlenici nisu dobili ni nova rješenja, a zvanično nije utvrđena ni osnovica za obračun plate.